Evo, hvala svima i hvala što ste došli na ovu našu tiskovnu konferenciju, ali više od toga na prezentaciju nečega što je u biti možda i najvažniji dio našeg programa za izbore koji dolaze. A to je gospodarski program. Kada smo predstavljali mjere koje se tiču naših umirovljenika i kako povećati penzije na 750 eura, kada smo predstavljali mjere koje se tiču besplatnih vrtića za sve našeg plana za stan, za bolje i priuštivo stanovanje u Republici Hrvatskoj, ono pitanje koje ste s jedne strane postavljali vi, ali i građani kada smo s njima razgovarali, je uvijek bilo sve to super, ali otkud novac za to? E pa ovo je odgovor na to pitanje. Otkud novac? Od toga što znamo kako promijeniti hrvatsku gospodarsku politiku. Kako napraviti zaokret od onoga što je danas u Hrvatskoj trend, a to je niz potplaćenih, nekvalitetnih radnih mjesta, prema novom, modernom gospodarstvu koje počiva na inovacijama, koje počiva na viziji, koje počiva na ideji i koje u konačnici donosi bolje plaćena radna mjesta. A kada imamo jače i bolje gospodarstvo i bolje plaćena radna mjesta, onda rast proračuna nije samo rezultat inflacije. A danas u Hrvatskoj se upravo to događa. Namjerno smo ovom programu dali ime 3x3, ne samo zbog očitih košarkaških aluzija, već i zbog činjenice da ga treba podijeliti u dvije grupe. Jednu koju možemo napraviti odmah, sada, odmah nakon izbora, u vrlo kratkom roku i koja već u tom vrlo kratkom roku može donijeti super rezultate, a o tome će govoriti kolega Branko Grčić, i drugu, dugoročnu. Onu koja je potrebna zbog ove stvarne transformacije Hrvatske. Naša ekonomija se danas u velikoj mjeri zasniva na sreći. Da, na sreći. Na sreći što se Hrvatska nalazi na savršenom mjestu na kugli zemaljskoj, na sreći što smo blagoslovljeni fenomenalnom obalom, suncem, morem, ajmo mi razmisliti kako da toj sreći doprinesemo nešto drugo. A to su rad, to su vizije, to su ideje. I upravo kako iskoristiti taj rad, vizije, ideje, o tome će govoriti moj drugi kolega Josip Tica. A to su dugoročne mjere. I prije nego što predam riječ mojim kolegama koji su uvelike i zaslužni za izradu ovog programa, dopustite mi još samo jedan osvrt na našu trenutnu situaciju. Vlada je jučer u proceduru uputila rebalans proračuna. U odnosu na ono što je planirano prije samo godinu dana, danas su tu 3 milijarde, dodatne 3 milijarde eura, preko 20 milijardi kuna. Ja ne pamtim da smo radili toliko veliki rebalans. I sad pitanje vama, je li to rezultat neke sustavne mjere, nekog velikog zaokreta u gospodarskoj politici? Ne. To je rezultat samo jednoga. A to je inflacije koja je putem PDV-a napunila ovaj proračun. I onda ga naš cijenjeni Plenković, kao nekakav Robin Hood iz pakla, umjesto da ga sustavno ulaže u to da Hrvatska postane bolja, da naši umirovljenici ne moraju razmišljati o tome hoće li dobiti nekakvu jednokratnu pomoć ili jednokratni dodatak, dijeli samo u svrhu izbornog rezultata. I mirovine koje su tek, evo, zadnjim velikim usklađenjem došle do nekih 10 do 12% realnog rasta. Znači, na samom dnu te zapravo ljestvice koja pokazuje tu preraspodjelu, koja užasnu preraspodjelu koja se dogodila u društvu. Kako unijeti više pravde i jednakosti u hrvatskom društvu? Kako kratkoročno pomoći radnike i umirovljenike da njihovi dohoci postanu zapravo zalog budućnosti, a ne strah i neizvjesnost? To je ključno pitanje u Hrvatskoj u ovom trenutku. Sve to pokrivala je enormna inflacija ovih 2,5 godine, koja se kumulativno popela do 30%. I sam taj rast plaća i mirovina kroz usklađivanje koji se dogodio nije bio dovoljan da očuva realnu kupovnu moć tih dohodaka. Ono što ste mogli prije 2,5 godine kupiti za 100 eura,
sada više ne možete kupiti. Što je još stvar koja nije adresirana od strane ove vlade, ja bih rekao nije dovoljno adresirana? Ni plaće u javnom sektoru nisu pratile tu inflaciju, a nisu pratile niti plaće u privatnom sektoru. I kada sada sindikati o tome govore i iznose određene zahtjeve, vjerujte mi, ti su zahtjevi potpuno opravdani. Potpuno opravdani. Znači, ta polazna pozicija sindikata gdje traže rast plaća za 15% je potpuno opravdana tek da bi se sačuvala kupovna moć tih plaća. A da ne govorimo da u uvjetima ipak određenog rasta koji se dogodio je taj zahtjev možda trebao biti i koji postotak veći. I to je trenutna situacija koju imamo. I upravo zato se naše kratkoročne mjere usmjeravaju u tom smjeru, vodeći računa da je ova vlada propustila, ili bolje rečeno došla je do plafona kada je pokušala sa promjenom čak 9 zakona utjecati na rast plaća u Hrvatskoj, a efekt toga je bilo 17 eura. Znači, vi u ovom trenutku, u ovako nepravednoj raspodjeli novo stvorene vrijednosti u Hrvatskoj, imate situaciju da postoji čitav niz poduzeća u kojima su plaće na razini minimalne ili tu negdje, a da postoji dio firmi koji ostvaruje značajne dobiti, upravo u skladu s onim što sam govorio. U takvim uvjetima mi smo rekli, postoji još jedan prostor, a to je korekcija sustava oporezivanja dobiti u Hrvatskoj. Prvo, temeljni sustav koji u ovom trenutku razlikuje stope oporezivanja samo na temelju veličine poduzeća. Tako mikropoduzeća do 1 milijun eura se oporezuju po 10%, a svi ostali po 18%. Mi smo rekli, ok, neka se taj kriterij zadrži. Ali uvedimo barem dva još kriterija. Jedan svakako neka bude razred ili razina plaće koje te iste firme isplaćuju svojim ljudima. Pa onda, ako neko isplaćuje male plaće, a ostvaruje ozbiljne dobiti s druge strane, onda je nužno tu ostvariti određenu preraspodjelu, a kako? Jedino kroz povećanje stope oporezivanja dobiti. De facto, priznajem, radi se o indirektnom subvencioniranju rasta plaća u privatnom sektoru. Nešto što do sad nismo vidjeli, da se razumijemo, ali nešto što može funkcionirati. Neko će reći to je presloženo. Da, složeno je, kompleksno, ali efektivno, efikasno. Zašto? Zato što stimulira poduzetnike da povećavaju plaće svojim ljudima, zadržavaju ih na radnom mjestu, a ne dopuštaju da odlaze u inozemstvo i da se Hrvatska demografski urušava. Imamo i 3 dugoročne mjere, ali koje su u pravilu kompatibilne, nastavljaju se na ovaj sustav poticajem, dakle, poduzeća koje isplaćuju više plaće, stvara veću dodanu vrijednost. Na karti je za mene u stvari raspored, nazovimo to, kvalitetnih i dobro plaćenih radnih mjesta, dakle, visoko kvalificiranih osoba u Europi, gdje u stvari plava boja pokazuje NUTS-2 regije koje imaju značajno veći udio dobrih radnih mjesta u odnosu na ova žuta, pa čak i zelena područja Europske unije. A nastavno na tu mjeru, je li poticanje, dakle, neke rastezljive progresivne stope poreza na dobit, mi predlažemo još čitav niz mjera koje mogu u dugom roku pomoći poduzećima da povećaju, dakle, udio kvalitetnih radnih mjesta i da povećaju na ekonomski održiv način. Dakle, broj ljudi koji ima visoke plaće i masu plaća. Prva je, dakle, izgradnja nacionalnog sustava inovacija i poticanje, dakle, investicija u smjeru djelatnosti koje stvaraju veću dodanu vrijednost, a u takvim djelatnostima se stvaraju radna mjesta sa višim plaćama. I takve djelatnosti naravno zahtijevaju više kvalificiranu radnu snagu. Druga stvar je poticanje investicija koje stvaraju, dakle, radna mjesta u ekonomski ispražnjenim regijama.
Mi imamo 8 županija u kojima je broj stanovnika za 20 godina pao više od 20%. Imamo 5 županija u kojima realni BDP u 20 godina uopće nije porastao, nego je pao. Što u stvari frapantan podatak. I u tome kontekstu Hrvatskoj, dakle, nedostaje, odnosno taj prostor vapi za jednom ozbiljnom investicijskom politikom koja će usmjeriti, dakle, otvaranje radnih mjesta, otvaranje novih proizvodnih pogona i rasta sektora usluga u područjima koja su u ekonomskom smislu u Hrvatskoj najviše propatila ovih 20 godina. Treća mjera je maksimalno ubrzanje zelene tranzicije. Do sada se uvijek u Hrvatskoj doživljavalo da je zelena tranzicija neki zadatak, kao domaća zadaća koju ne volimo raditi. A onda je došla ovaj rat i onda su se pokazali u stvari sve izloženosti koje je izloženo kroz gospodarstvo. Međutim, nismo sigurni da i dalje postoji svijest o tome. Ono što se događa kod ulaganja u zelenu tranziciju i kod smanjenja, dakle, energije koju trošimo po jedinici BDP-a i zagađenja koje stvaramo po jedinici BDP-a, događa se u stvari da se ulaže upravo ono što hrvatskom gospodarstvu treba. Ulaže se u nova postrojenja, ulaže se u opremu, ulaže se u sektor prijevoza i ulaže se u zgradarstvo. To automatski implicira investicije u te sektor, to automatski implicira ne samo ekološku odgovornost hrvatskog gospodarstva, nego i puno veću razinu produktivnosti, dakle, svih sektora koje se nabroje u hrvatskom gospodarstvu. I poticanje sektora koje stvara više dodane vrijednosti i poticanje investicija u ekonomski ispraženim dijelovima Hrvatske, maksimalno ubrzanje zelene tranzicije. I samo za kraj jedna misa. Po meni ključan problem postojećeg ekonomskog modela Hrvatske je činjenica što on biti razočarao očekivanje dominantnog dijela hrvatskog stanovništva. Dakle, struktura investicija kako Hrvatska ima, u stvari kreira potražnju, stvara radna mjesta koje u pravilu, kao što vidimo u statističkim podacima, domaće stanovništvo ne zanimaju dobro mjesto. Mi smo u 2022. godini imali 120.000 uvezenih radnika i još smo aktivirali 40.000 ljudi iz mirovine. To je gotovo 10% radne snage. Paralelno s tim, nam visoko obrazovani ljudi permanentno odlaze iz Hrvatske. Ideja cijelog ovog sustava, dakle ulaganja u sustav inovacija, ulaganje u ekonomski ispražene regije, vrlo jednostavna ideja. Omogućiti obrazovanim ljudima i ljudima, dakle, u tim ekonomskim, na neki način, izdanim regijama, da osiguraju svoju egzistenciju u onom mjestu, u onom gradu, u onom nasilju gdje žele živjeti u Hrvatskoj. Hvala. Pa ako nećeš pomoći hrvatskim građanima i gospodarstvu da budu uspješni, onda ćemo ti mi uzeti novac, kao što su najavile Italija i Slovenija, i iskoristiti ga da pomognemo onima kojima je najpotrebnije. To je sukus. Ono što nam stoje kao resursi, iskoristiti do maksimalne mjere. Prosti, ako sam vam dobro shvatio, hoćete reći da ćete nekima smanjiti porez na dobitak? Dobit. Ne, govorimo o porezu na dobitak. Ne. To je porez na dobit. Porez na dobit je porez kojeg plaćaju gospodarski subjekti, porez na dohodak plaćaju građani. Ja znam razliku, dobro, hvala lijepo. Ali, gospodin Grčić je spominjao porez na dohodak, je li tako? Jeste spominjao? U prvom dijelu, a kasnije porez okay, na dohodak. Ok, ajmo razgovarati o tome. Koja je reforma poreza na dohodak? Hoćete li smanjivati ili povećavati stope? To nije jasno. Dakle, vrlo jasno smo rekli odmah na početku. U ovom trenutku su mjere koje bi išle na povećanje plaća kroz izmjene sustava poreza na dohodak iscrpljene. Iscrpljene su. Zašto? Zato što su one došle do svoje granice održivosti. U ovom trenutku, osim jedne mjere koja se odnosi na povećanje osobnog odbitka, sve druge mjere koje bi predstavljale intervenciju u porez na dohodak dovele bi isključivo do rasta plaća kod onih 2, 3 ili 4% najbogatijih. Koji najviše troše. Koji su najbogatiji i koji po našem ustavu moraju doprinositi sukladno svojim mogućnostima. Jer u svo dužno poštovanje, onaj kojim je plaća 700 eura i onaj kojim je plaća 7000 eura ne žive u istim uvjetima. Ili da pojednostavim, sve daljnje izmjene zakona poreza na dohodak honorirale bi Vujčića sa plaćom od 6000 eura, a ne bi honorirale bilo koga u Hrvatskoj radi za plaću ispod prosječne hrvatske plaće od 1100 eura, kojih je preko 60%.